20 minuta pomrčine danjeg svjetla. Mračna komora bit će postavljena na trgu Bana Jelačića u subotu 13. listopada 2012. U njoj svi hrabri znati željenici mogu dotaknuti stvarnost svojih slijepih sugrađana. Mladi fotograf Siniša Glogoški u potpunome mraku izlaže vašem dodiru reljefne portrete. Pristupite bez predrasuda, to je samo spektakularna mrak izložba pod nazivom Slijep upoznaje me u mraku, kojom u Brugahu prvo obilježava Međunarodni dan Bijeloga štapa pod pokroviteljstvom grada Zagreba. Međunarodni dan Bijeloga štapa tradicionalno se obilježava 15. listopada. U oči tog datuma u Brugahu prvo organizira tri zanimljive aktivnosti koje će se događati. Na trgu Bana Josipa Jelačića u subotu 13. listopada 2012. godine od 9 do 19 sati. Prvo. Turistički osluh gornjega grada za osobe oštećenog vida upotpunjen papirnatim replikama pojedinih znamenitosti. Drugo. Jedva viđena izložba ovako ja vidim svijet oko sebe za koju je fotke onako kako su ih vidjele visoko slabovidne osobe, priredio mladi fotograf Fran Ožbolt. Treće, i neviđena izložba reljefnih portreta Slijep upoznaje me u mraku, koju možete razgledati jedino rukama u mračnoj komori. Iskoristite ovu jedinstvenu priliku i besplatno pogledajte čak dvije neobične izložbe o kojima će se govoriti u svim medijima. Ovu odličnu vijest proslijedite svim poznanicima. Dodatne informacije možete dobiti u udruzi Huprt na telefon 01483953 ili na e-mail info@huprt.hr. A naš rad pratite putem društvenih mreža.